Pozdrav svima, danas ću vam pokazati kako zamijeniti filter kabine ili peludni filter na Renault Trafiku iz 2008. Pa evo, krenimo. Podigli smo haubu. Filter se nalazi ovdje u ovom kućištu. Da vidimo ako će se vidjeti. Eto, ovdje imamo novi. Prvo skidamo stari. Vidite ove. Ovo jednostavno podignemo. Eto. I izvučemo van. Stari filter. I novi filter. Pogledajte vi koja je to razlika, koliko je ovaj zaprljan. Baš se vidi. Da nema ovog filtera, sva ta prašina i pelud, sve bi to otišlo u kabinu i sve bi to udisali. Ovdje karton. Ćemo probati istrest. A ne vidi se. Novi filter. Sad ćemo ga montirati, vidimo da je identičan. Gurnemo ga unutra. Koso. Osjetit ćete kad sjedne na mjesto i ovdje jedna kupča i ovdje. Eto. Evo, i filter je sjeo na mjesto, montirali smo filter. Kad se zatvori hauba, ovo kućište sjeda na ovaj dio i ovdje se uvlači zrak i ulazi u kabinu. Evo, ovo je bilo jednostavno, brzo, tako da nema potrebe da plaćate majstora za ovaj posao. Ovo možete sami kod kuće. Evo, ako vam se video svidio, molim lajkajte, šerajte, dijelite, ostavite komentar i uključite zvonce. Uskoro slijedi novi video. Ćao, bok!